Zastupnički dom federalnog parlamenta usvojio je većinom glasova prijedlog izmjena zakona o budžetima u federaciji kojim se reguliše financiranje grada Mostara. Međutim, zakon je usvojen uz zajedničke amandmane SDA, SDP-a i SBB-a koje daju ovlasti gradonačelniku i načelniku financija da donesu odluku o privremenom financiranju i budžetu za tekuću godinu, s čime predlagač nije bio zadovoljen. Prijedlog izmjena zakona o budžetima predloženim od stranke za Bosnu i Hercegovinu, kako tvrde, riješio bi samu suštinu problema financiranja grada Mostara, odnosno omogućio bi se nastavak privremenog financiranja i nakon 31. marta. Amandmani koji su uloženi na naš prijedlog zakona po našem poslovniku nisu mogli biti ni uloženi na naš zakon i oni predstavljaju novi zakon. Jer mi smo intervenisali na član 106, a amandmani su odnosili na član 35 i 105. Amandmane o kojima govori Vateći, koji su podržani većinom glasova, zajednički su usaglasile SDA, SBB i SDP. Njima se daju ovlasti gradonačelniku Mostara da uz saglasnost načelnika financija donese odluku o privremenom finansiranju, odnosno budžet Mostara za 2014. godinu. Definira se i odgovornost gradonačelnika za njegovu provedbu. Na ovaj način smo omogućili da u gradu Mostaru dobijemo novi budžet. Imamo problema u gradu Mostaru, prevoz učenika, finansiranje vrtića, onih osnovnih životnih potreba grada kojima je sa navedenim izmjenama, dakle da gradonačelnik i načelnik odjela za financije mogu donijeti novi budžet, omogućene i te stavke u budžetu. Pozitivno rješenje u svakom slučaju, jedan, da kažem, iskorak naprijed. Radi relaksiranja prije svega odnosa koji vladaju u Mostaru, a svi smo svjesni kakva je situacija. Time je dakle, zakonom predviđenim normama definisane su osobe i institucije koje su od ovog trenutka, dakle kad zakon stupi na snagu, nadležne da donesu te akte. Međutim, izražena je sumnja da i dalje postoji mogućnost blokade ukoliko se gradonačelnik i načelnik financija ne uspiju usaglasiti. U ovom rješenju postoji mogućnost blokade ukoliko neko ne da suglasnost, znači druga osoba ne može proglasiti ako je takvo rješenje donešeno. Zato smo i zagovarali u ime kluba HDZ-a BiH da bude rješenje da gradonačelnik proglasi proračun, da ga donese i da odgovara za njegovo provođenje i izvršenje. Na tome, odgovornost treba smjestiti tamo gdje je i pravo. Donoseći ovaj zakon, mi smo znači definisali odgovorne osobe, ovlaštene osobe i odgovorne. One su dužne da se dogovore. Da bi izmjene zakona stupile na snagu, potrebna je i potvrda Doma naroda, gdje se očekuje burna rasprava o danas usvojenim amandmanima.